posjet meni. Teme razgovora će biti one koje bi bile inače, jer ja sam bio u Crnoj Gori prije godinu i tri mjeseca, a s obzirom na ono što se događalo i događa u Crnoj Gori, bit će i nešto drugačije. Crna Gora je susjedna država, prije svega, tek onda članica NATO, prije svega susjedna država i nas se to tiče, dakle ja ne uspoličujem vladike i arhijepiskope po Cetinu Nikšiću, po Nikšićkoj i Primorsko-Cetinskoj mitropoliji, to nije moj posao, niti bilo koji političar u Hrvatskoj, u Crnoj Gori je to srećom završilo bez ljudskih žrtava, bez, kao što se kaže, ružno, ali strahovito krvi i vjerujem da će tako biti dalje. Ali to je moja podrška, to je očito. Jednom konceptu građanske, sekularne Crne Gore, to ću otvoreno reći. Dakle, mi se u unutarnje poslove drugih susjednih država zaista ne miješamo. Ono što radim prema Bosni i Hercegovini nije miješano. To je samo jedan stav koji je jasan, vjerujem artikuliran i koji ponavljam cijelo vrijeme. Dalje od toga ne idem. U Bosni i Hercegovini živi više Hrvata nego što ima Crnogoraca u Crnoj Gori, a kamoli Srba u Crnoj Gori. Dakle, mislim da sam bio vrlo jasan. Mislim da mi znamo granicu, a neki očito to još nisu naučili. Dakle, ne uče iz grešaka, ima li Hrvatska grešaka, jer kad govori Hrvatska, to su svi ovi predsjednici koji su ovdje jednakopravno u istoj liniji na fotografijama, to su svi predsjednici vlada, ali to je ipak sve Hrvatska.